Materijala imamo jer u Srbiji je uvijek aktivno. Meni najzanimljiviji događaj, a primjećujem i zvijezdama i zvjezdicama, i to regionalnim, definitivno je crveni tepih jednog magazina, a ne protresti šetače s crvenog tepiha u red karpetu bilo bi stvarno nedopustivo. Javili se i Kaća i Bane. Katarina se zna lijepo dotjerati, nekad bolje, nekad malo lošije, ali uvijek je skockana. Jedino mi se ne sviđa što ova njena kosa postaje sve garavija crnja, te predugačka po mom ukusu, pa time Kaća gubi rafiniranost koju ima ili je imala. Bane se baš i ne osjeća dobro, ako je suditi po ovom odjelu i ovoj fotografiji. Usto ga je zakopčao potpuno na dva dugmeta. Pa da ga javno naučim, a i vas koji ne znate, na odjelu s dva dugmeta donje se dugme, kao što vidite, ne kopča, samo gornje.